To je, Davore, dobro jutro svima. Stari grad, iza nas je katedrala Svetoga Vida, ovdje će posebno biti svečano za Badnju večer, naravno polnočka, koju će predvoditi monsinjor Devčić. Mi smo ovdje u Starom gradu, koji se također polagano budi. Dežurne službe nam kažu kako je noć bila mirna, imali su tek jednu laganiju intervenciju u Gorskom kotaru, zapalio se dimnjak na jednoj obiteljskoj kući, inače sve drugo je, kažu, bilo mirno i onako kako treba biti. Brojna događanja u Rijeci, okolici, počeli su oni tradicionalni novogodišnji božićni prijemi. Evo, primjerice, danas u podne, župan Komadina prima predstavnike sedme sile, a u 11 sati na graničnom prijelazu Rupa susreću se predstavnici policijskih uprava Istarske, naše ovdje Primorsko-Goranske, doći njihovi kolege iz Slovenije i Italije. Udruga Žmergo u Opatiji, ispred opatijske tržnice, obilježava dan plastičnih vrećica i to od 8 do 12 sati. Možete doći, donijeti 30 plastičnih vrećica i zamijeniti ih za onu jednu platnenu ekološku vrećicu. U nedjelju, ako nemate druge planove, možete krenuti i put Platka, naime na prvi dan zime. Počinje program pod nazivom Zima na Platku. Svi koji dođu mogu uživati u brojnim sadržajima, od šetnje, pojesti nešto u tamošnjim ugostiteljskim objektima, voziti bicikle, obzirom da nam ipak ne najavljuju snijeg, teško da će se i na Platku uživati u snijegu, ali u svakom slučaju može se uživati na čistom zraku, a nekih je 20 minuta eto, udaljeno od Rijeke. U subotu možete otići recimo i pod Delnica, četvrti vikend zaredom, Delnička adventska bajka. Ove subote u 9:30 na željezničkom kolodvoru Rijeka možete ući u božićni vlakić, Tin Express i lagano veselo put Delnica. Danas u Bakru, u sklopu njihove manifestacije Božić u Bakru, cjelodnevni božićni sajam, a o jednom zanimljivom sajmu govorit ćemo i mi u našem sljedećem javljanju. Kreativan. Dobro si rekao, Davora, dobro jutro još jednom iz Rijeke. Mi se nalazimo u zgradi bivšeg Bernardija. Ovdje tijekom cijele godine se onako periodično događa jedan vrlo zanimljiv sajam, sajam rukotvorina. Sada je doživio i svoje božićno izdanje. O kakvom je točno sajmu riječ, znavanje iz grada Rijeke koje želim dobro jutro? Dobro jutro. Sajam otvara vrata točno u podne, sad trenutno još traju pripreme pa nam nisu svi štandovi posloženi. Otkud ideja za jednim ovakvim sajmom? Pa rodila se zapravo prije jedno tri, skoro četiri godine moguće. Pojavila se potreba jer smo primijetili da ima veliki broj kreativaca u Rijeci koji se bave super rukotvorinama, koji su popularni, mladi, nekako urbani. I u jednoj suradnji sa udrugom Art Bazar, u početku je to radila Biba Jelušić, krenuli smo zapravo sa takvim jednim projektom. I nakon toga pokazalo se dosta zanimljivo i građanima, a i samim izlagačima, te je odlučeno zapravo nastaviti takvom praksom i to onako periodično 3 do 4 puta godišnje. Iako redovito svake godine svi mi zajedno si obećamo kako ćemo poklone za pod božićnu jelku nabaviti na vrijeme, to nikad ne radimo, pa svi kupujemo većinom za Badnjak. Evo sad imamo priliku, znači danas, sutra i preksutra na Art Bazaru možda nešto svojim najmilijima kupiti upravo ovdje. A što se sve može na ovom božićnom izdanju bazara pronaći? Zna Tanja, dobro jutro. Dobro jutro. Što se možemo kupiti ovdje? Da li nam je skupo, da li su cijene pristupačne? Pa, cijene se kreću od jako pristupačnih do nekih malo možda mrvicu manje, ali ništa nije toliko sad ekstra skupo. Na Art Bazaru se može naći svašta, znači od pekmeza i džemova, nakita, tajca, majica, ruksaka, znači svašta. Sve naravno ručna izrada. Sve naravno ručna izrada, da. To je, vjerujem, dragi gledatelji, možda i vi u studiju ste dobili ideju za nekakav zanimljiv poklon, pa eto, ugodno s korisnik možemo spojiti, doći na izlet u Rijeku, kupiti nešto simpatično za svoje najmilije i lijepo se zabaviti.